Bismillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dragi gledalci, u ovom izdanju serijala Predznaci posebno ćemo podcrtati umnožavanje biznisa, mnoštvo pisanja i štampanje knjiga, natjecanje u bogaćenju i podizanje i nestanak skrušenosti, onako kako je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam spomenuo kao predznake smaka svijeta. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je nagovijestio i kaže: pred kijametski dan ljudi će selam nazivati samo poznatim osobama. Umnožit će se trgovina i trgovanje, tako da će žena pomagati svome mužu u trgovini. Prekidat će se rodbinski odnosi, pojavit će se lažno svjedočenje, tajit će se ispravno svjedočenje i puno će se pisati. Hadis je vjerodostojan, prenosi ga Ahmed, Hakim, El-Bezar, Et-Tahavi i Et-Tajalisi. Kada su osvojene Perzija i Bizantija, islamski ummet je odjednom postao veoma bogat. Dvije riznice do tada najmoćniji i najbogatiji zemalja dopale su ruke muslimana. Nastupilo je pravo blagostanje. Prošli su dani kada su ashabi morali vezivati kamenje za stomake kako bi zavarali želudac, ali s novim vremenom, novim uvjetima i sa tim bogatstvom, dunjaluk se počeo polako uvlačiti u njihova srca. Umjesto da se zadovolje onim što im je Allah dao, nastupila je borba oko vlasti, bogatstva, posjeda i dvoraca. Kako je danas stanje? Da li i danas vlada ovako natjecanje, ko će imati više od dunjaluka i dunjalučkih ljepota? Kada pogledamo oko sebe, vidjet ćemo da se danas trgovina i drugi vidovi poslovanja masovno se raširili, a ljudi se bore ko će više steći, ali se na tom putu zaboravljaju Allahove naredbe i krše njegove zabrane. Zanimljiv je poslanikov sallallahu alaihi ve sellem nagovještaj o pisanju i množavanju knjiga i tekstova. To naravno ne znači negativan trend, nego samo najavu da se pred smak svijeta pojaviti puno tekstova, knjiga, štamparija, što je već danas i tekako primjetno i rašireno u društvu. Svjedoci smo mnogobrojnim objavljenim knjigama i tekstovima koje nismo u stanju više ni pratiti, a kamoli pročitati. Vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam nije se plašio siromaštva, nego bogatstva za nas. Rekao je: tako mi Allaha uzvišenog, ne bojim se siromaštva za vas, nego se bojim da će vam se dunjaluk otvoriti, kao što se otvorio onima koji su bili prije vas, pa ćete se u tome natjecati, kao što su se oni natjecali, te će vas to upropastiti kao što je i njih upropastilo. Hadis prenose imam Buharija i imam Muslim. Ovaj predznak se uveliko ostvario. Trgovina, to jest biznis, se raširio i ljudi su pali u kušnju sa kupljanjem metka i u tome se natječu. A to je upravo ono čega se poslanik sallallahu alaihi wasallam bojao za ovaj svoj ummet i što je predskazao u ovom autentičnom hadisu. Skrušenost je inače prva osobina koja će biti podignuta od ljudi, kako je naglasio poslanik alejhi selam u ovome hadisu koga prenosi Taberani, Ibni Adi i Ebu Nuaym. On kaže: prvo što se pojaviti i podići, prvo što se podići od mojih sljedbenika, bit će skrušenost, tako da kod njih nećeš primijetiti skrušenost. Ovaj predznak uveliko se ostvari u našem vremenu. Može se primijetiti kod velikog broja ljudi koji poznaju razne detalje vjere, klanjaju i poste, ali u tim ibadetima nema skrušenosti. Čak čujemo dobra i kvalitetna predavanja osoba koje govore o islamu i islamskom učenju, ali bez dovoljne doze iskrenosti i skrušenosti.